Ministarstvo gospodarstva je prepoznalo važnost ove konferencije kao i samu činjenicu o voditeljima projekata i stoga je preuzelo pokroviteljstvo nad ovom konferencijom i nadam se da ćemo i u budućnosti surađivati na tim područjima. Mislim da je najvažniji i najveći i najuspješniji projekt u Hrvatskoj od 90-ih do danas bio sam projekt izgradnje Hrvatske države sa svim institucijama, svim onim što čini jednu modernu europsku državu danas. I to ne bilo kakve europske države, već Hrvatske kao europske i demokratske države. Drugo, što mislim da je jedan izvanredan i veliki projekt kojeg smo u prilično kratkom vremenu dobro napravili, a koji onda imao ogromne posljedice na cijelu Hrvatsku, to je izgradnja autoceste od Zagreba do Splita, koji je konačno spojio taj hrvatski sjever i jug, koji za Hrvate ima i ekonomske, dakle i gospodarsko veliko značenje, ali vjerojatno i puno drugih. Pa neosporno da i stvaranje Ministarstva vanjskih poslova jednog modernog europskog ministarstva bio jedan veliki projekt i to praktički od početka znači trebalo je stvoriti diplomatsku mrežu, donijeti zakon o vanjskim poslovima, stvoriti diplomatsku akademiju radi školovanja diplomata, zatim stvoriti arhiv, komunikacijski sustav odnosa sa javnošću i medijima i u konačnici stvarati isto tako i producirati, što je vrlo bitno za jedno ministarstvo, ono što se kaže position papere o svakom problemu vanjsko-političkom u svijetu i svakom problemu koji je imala Hrvatska. Mislim da Vlada Republike Hrvatske vjerojatno već koristi raspoloživa znanja iz upravljanja projektima. Pitanje je, možemo uvijek ocjenjivati da li je dovoljno, može li se više. Pa vidite, neosporno je da glavni projekt danas to je ulazak Hrvatske u Europsku uniju, ulazak Hrvatske u NATO, da oni dobro napreduju, u sve poteškoće da oni napreduju. Da li može bolje? Da, svakako može bolje, a mi imamo kompetentan tim koji pregovara, a to nije dovoljno. Potrebno je rješavati probleme kod kuće i brže rješavati neke probleme kod kuće. Moje mišljenje da je dinamika hrvatskog pregovaranja sa Europskom unijom na neki način dijelom određena i tom hrvatskim položajem i svim tim problemima u kojima se Hrvatska našla. Ja se uvijek prisjetim da smo mi pred potpisivanjem sporazuma sa Europskom unijom bili 95. Ja sam u to vrijeme bio u jednom od timova i to timu zaduženom za područje znanosti i visokog obrazovanja koji je pripremao sa hrvatske strane projekte koji bi uslijedili nakon tog sporazuma. Onda je poslije, nakon što se dogodila Bljesak i Oluja, to je sve prolongirano, vidimo da je pomaknuto skoro 10 godina u budućnost. Dakle, ja mislim da je važno da je Hrvatska svih tih godina imala isti pravac.